Ali ja sam ovo zavolila, ako mi nešto treba, lepili smo zjavljamo. Tako da smo sve... Evo, Ovo je one kolekcije što se rijetko pojavljava. To je od Ivon. Samo ste niste bili u isti. Ne, rekli smo da. Ima. Dobra večer. Uspili smo vas od mojeg posla malo da dođete što ćemo. To je za novine pa možemo pričati. Evo ovako, samo ću se predstaviti, znači ja sam Erli Borović, voditeljica ove škole i danas smo napravili završnu izložbu prvog semestra naše škole koja traje 3 mjeseca, gdje je bilo 9 odraslih polaznika koji su uspješno završili zahtjevni program našeg prvog semestra i dvije curice koje su završile dječji program likovne škole koji je ipak bio malo naporniji nego inače dječji program, naročito u osnovnoj školi. Kao što možete vidjeti, dječji radovi, znači jedna curica ima 10 godina, a druga ima 8, a radovi su prilično zreli, približavaju se odraslima i nažalost na sreću neki su čak i malo i naprijed. Jeste vi se slažete? Ovako. Da skratimo priču, meni je žao što nije došla Laura, vjerno piša je to, ali nema veze. Spominjemo je i tako. Ovako, ja ću sad dodijeliti diplome svim polaznicama i kako vas prozove, molim da dođu i uz gromoglasni pljesak. Marija Gručina. Moramo se ljubiti, tako, bravo. Dino Stipičević, Dinan je naš Blažen, jedini muškarac. Evo izvoli. Bravo. Marina nije došla, rekla da nećemo. Zatim imamo Zoricu Škravić, Zora. Bravo, Zora. Evo ga, diplomica je tu. Dragica Gulin. Bravo, Dragica. Ivona Beroš, umjetnica. Bravo, Ivona. Izvolite. Ina Vuletić, još jedna. Bravo, Ina. Evo, izvoli. Monija nije mogla doći. Nives Batinić. Evo, Nives, izvolite. I mislim da je to je Laura i Monija nisu i najvažnije, ali posljedne, ali ne najmanje važnije, kako se kaže. Lara Goja. Ovdje imamo što nisu mogli doći, ali što nije došla Laura. I to je to, volim sad pogledati druge slike, se malo počastite i guštajte.
Bio je moj, ali sam ga prodao, bio kupiš ga također, i to njemu. Ja sam ga šala. Ne sam je bio moj. Ja sam ušao tek, ja ne osam. To me prvi pozor kad sam išao.